početka najbolje sad. Hoćemo sa ove strane. Pa nema se rekli da idemo sa ove Ti ostaješ tu sam, a kad se priključi još ona jedna zastava, ti ideš na ovom stranu, a to zastava u stranu. Posto. Gledaj, to zastava za petljeno da se lijepo onako vjore. Samo vitra ne kuži. Ako bude vitra, bit će i zastave. Ne, to je zbog slikanja. strane. Ja kažem, pa rekli su nam sve, kažu To je slikanje. To je sve u redu, vodiči i onda vidite skroz. Pa idem skroz, Tako je, izbjegnem koju god kameru. A nisi ti tu dobro. Pa može 24. Šta? Dobro, da idemo. Ne. Aha, dobro, onda ću
srcom pozdrave predsjednicu Hrvatske države, predsjednicu Hrvatske države. Traditional dance. So the people, one pair needs to stay here. So needs to stay here. So I need volunteers. You will learn something new. Jebote se, vačom staneš i svi te slikaju. Da to je za onaj stari pevoj. Mali bila, velikog rodila, optiko garavac ili sokak zna, moja mama i tvoja da te volim ja. Optiko garavac ili sokak zna, moja mama i tvoja da te volim ja. Moja mama imala jednoga, a ja 7, vraga će mi jedan. Moja mama imala jednoga, a ja 7, vraga će mi jedan. Optiko garavac ili sokak zna, moja mama i tvoja da te volim ja. Optiko garavac ili sokak zna. Poslije fontane neka idu desno.
očuvanje i propisa isto kontrola mjesta na plešova i natječaja. Isto tako njeguju i mučko crkveno, koje je manje izrašta i različite.
se tvoja leđa ne poznaju, di se tvoja leđa ne poznaju. Čim sam vidio Šiškovci, znao sam da se tu je. Mogli smo snimati film i s tom kamerom. Kako da ne? Why the live? Uzaluti su došli geraji, uzaluti su došli geraji, kad na njima spava je večari, kad na njima spava je večari. Mila mi je i kecelja tvoja, ej mila mi je i kecelja tvoja, samo reci da ćeš biti moja, ej samo reci da ćeš biti moja. Gruppo folclorico Camprinese. Sve što je...
Večer je samo od glave do pete. Aj neće Iska vidjet moje pete, neće Iska vidjet moje pete. Ivan Divario,
tada malo. Ja iza katedrale moram pristati. Znaš kad? Ja u pol vlada. Ja moram isto gdje sad. Pa ni vi ne terate od tako? Pa postoje katedrale, ja sam to ostava, ko tako. Jajce. Da čuvam. To za nas. Jajce, ja. Mongarsto! Sad ovako jer ovaj tu govori. Mislim da dolazi. A mi Raketo, i onda pijem rakije. Ako sam jedin ponudio, spustite mi to! Čekaj, snimamo. Samo ne politički. Ne bi dao pravo da darao. Ale volim garavu kad spavam, kada širi ruke na jastuke, kada širi ruke na jastuke. Pa večarka puna oči navlači, večarka puna oči navlači. Ajde, Rušo, nek te uslikamo. Da vidi.
Mario živio,
alaj volim u Đakovo doći i kroz centar sviračima proći, i kroz centar sviračima proći. Moram krio, ti si žute boje, Moja kija, ti si žute boje, ko te pije od heroje svoje, ko te pije od heroje svoje. Od rakije nema bolje žene, po 3 dana ona ljulja mene, po 3 dana ona ljulja mene. Zakočani kakvi se to ljudi, pa nas niko rakijom ne nudi, pa nas niko rakijom ne nudi. Rodi mama još jednu po mene, da imaju za kim lajat žene, da imaju za kim lajat žene. Takva beba našem svircu treba.
Daj malo. Iskorača tamburica, to je iskorača tamburica, to je. Niko, udariti, staje glavu. Segni glavu. Društvo je osnovano 1967. godine i djelovalo do 1992. kada rad prestaje zbog ratnih okolnosti. Od prosinca 2011. godine društvo se nastavlja kako se izbor, ples i igara svijetu, partiju i violinu, krasnih nošnji, nastojeći očuvati važna obilježja hrvatskog naroda u svojim krajevima i okupiti mlade koji će u danima Vretina brinuti o očuvanju folklora Hrvata, Bosanske Posavine i Morača. Nakon ponovnog okupljanja u svoj grad, Morač, održali su 6 međunarodnih shodnih folklora, proslavili svoj zlatni jubilej u 50. obljetnicu osnutka tamburica iz Morača, te kućanskih večeri. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tamburica Morače. Tata, hoćeš vode? Jesi ti rekao kad se prođe? Tata, hoćeš vode? Prođe tu strane, onda ti Velika volja i ljubav čvrsti u temelju ovoga društva koje će opstati onoliko dugo koliko budemo znali cijeli. Ovo je pjesma koje izvode članovi društva, pjevači i pjevačke skupine, orkestra sa originalnim instrumentima i 3 plesne skupine koje su podijeljene u starostnoj dobi. Kitka je na mnogim festivalima bila nagrađena. Kitka je organizator velikog međunarodnog folklornog festivala Istimanjsko zdravo zivo. Atraktivnih pjesama i mjesta.
ti na njemu. Imamo i 51. od Okupljaka. Molim jedan veliki pljesak za naše drage prijatelje iz Sisačko-moslavačke županije i iz Bresta Pokupskog. Osnovani su 1979. godine. Brest Pokupski nalazi se između Kupe i Save, Banovine. Bravo, dobra. Bravo, dobra. Garant, gledaj garant. 1200 štenaca koji su osim u Hrvatskoj našli svoj drugi dom i u cijeloj Europi, Kanadi, Sjedinjenim Američkim Državama, ali i u dalekom Japanu. Klub je pasminu predstavio na svim svjetskim i evropskim izložbama i svojem kinološkom blagu osigurao dostojno mjesto u svjetskoj kinologiji. A evo sada kraj ove preljepe fontane zaplesat će se po tradiciji kolo predstavnici svih klubova sudionika 53. mimohada Đakovačkih vezova. Zaplesat će, pa evo molit ćemo da pustimo glazbu, da bi zaplesati, upoznati nove prijatelje, čuvarice i čuvare tradicije i tradicijske kulture, pozvati ih sebi u goste. Jednako tako kao što Bog zna kada jutro su ustali, frizure pleli i spremali da bi što ljepše izgledali, da bi što dostojnije predstavili našu tradiciju na koju smo iznimno ponosni. A eto, moramo vas pozvati i na svečano zatvaranje, na tradicionalno biranje najbolje nošenog ruba u 20 sati u Strossmayerovom parku. Izabrat ćemo najbolje nošenu tradicijsku rubu u kategoriji divojaka, snaša i momaka. A evo ove slike iz zraka najbolje dočaravaju kako Đakovo ljepše, sređanije izgleda kada njime provetilira ova rijeka čuvarica i čuvara tradicijske kulture predivno. Svako je lijepo, svako je naš način uvjetno vrijelo, treba to čuvati, treba se time ponositi, treba to i našim gostima koji dođu u lijepu našu domovinu Hrvatsku pokazati na bilo koji mogući način kako smo bogati, kako znamo čuvati svoje običaje. Možda nije zgorega još jednom koristila jako puno dobara s ovih naših prostora, da smo po tome drugi u Europi i peti u svijetu. Zaista to zaslužuje. Znate i sami da se i sa lješćimo četvrtek državne vreme, Lekicanaca, Đakova i Liti Tomislav, Obrovac je vozač. Suvozači Tomislav Drenjančević i Zdravko Gafo. Evo potprezi državne vreme Nakovo i Liti, vozač Josip Zir i suvozač Geza Vereš. Evo i drugog potrega, Antun Živić i suvozač Andrija Obrovac. I treći potreg, Dragan Žigić i suvozač Petar Ilić.
Završavam u Kandiju. Barbara i Magdalena Vuković. Prvo mjesto Svatovska zaprega Ivan Mamušević. Četvrto mjesto Svatovska zaprega drugo mjesto treće mjesto Toni Horvat. A ne možete, gospođo, konju ispod nogu ne stavljaju.
Previše je ljude. Pa bole se, nisam mogu ujeti štampu.